jako dugačka, a sva tri se u stvari vežu jedno na drugo, pa ću ukratko. Uglavnom, pitanje vezano za Mislava Karoglana i njegov rad u Hajduku. Serija od 4 utakmice bez pobjede, pokušavam sad da sažeti. 4 utakmice bez pobjede, ne vidim da netko zaziva promjene, ali nezadovoljstvo se osjeti u sva tri pitanja. Spominje se Valdas, spominje se Leko, mehanizmi i kako stvari nisu dobre. Pa evo, take on Mislav Karoglan. Mogu ja. Pa da. Može. Evo, Mislav Karoglan nije pobjedio u 4 utakmice. Sa Lokomotivom u gostima igrao 1-1. Sa Dinamom u gostima igrao 0-0. Sa Rijekom doma izgubio 1-2. I sa Osijekom u gostima igrao 1-1. Nije da on baš izgubio utakmice, 8 utakmica protiv Rudeša i protiv Slaven Belupa i protiv Istre i protiv Gorice. Uvijek jadni Slaven Belupa na jebe. Pa vidi, kad si četvrti od kraja, jebi ga, nisi jak. Osijek je četvrta momčad prvenstva. Rijeka je prva momčad prvenstva. Dinamo je treća momčad prvenstva. Lokomotiva je peta. Mi pričamo 4 utakmice gdje ti igraš protiv 4 najjača suparnika u ligi trenutno i 3 puta igraš na gostujućem terenu. Ja tu krizu ne vidim. To je možda moje. Ja sam iz prda stavio na Patreon koeficijent da će on dobiti otkaz. Zašto? Jer znam šta je. Nisi pobjedio 2 utakmice za redom, ti si klaun, ti si Srećković, ti si pred otkazom. To tako funkcionira. Tako je funkcioniralo i tako je funkcioniralo i sa Lekom, tako je funkcioniralo i sa Valdasom. Spomenuo si da se u pitanju spominje Valdas. Ja mislim da je otpuštanje Valdasa bila greška. Ja sam to tada pričao da je to bila greška. Ja dan danas mislim da je Valdas odličan trener koji je zaslužio više. Ali se pričalo o njegovom otkazu i prije toga. I jednako kao što se sad priča o tome, 4 utakmice, je li vrijeme za naći zamjenu Karoglan. To je smiješno. To je presmiješno. Hajduk sad ima 6 utakmica koje mora odraditi. Ruku na srce, teško je očekivati pobjedu u svih 6, ali ako želiš biti prvak, moraš upisati te bodove. I to su one utakmice u kojima će Karoglan morat pokazati nešto, i to su utakmice u kojima će se morat osvajati bodove, i to su utakmice u kojima će se morat stvarati šanse. Spomenuo si za mehanizme. Da, u stvari naglasak, sva tri pitanja naglasak je više na samu igru i kako izgledamo. Na samu igru, tako. Mani ove 4 utakmice. Prekriži ove 4 utakmice gdje igraš protiv koga igraš, u redu. Ali kad njih uračunaš, pogledaj koliko je Mislav Karoglan u odnosu na mandat prije, koliko se podigao broj udaraca, koliko se podigao broj udaraca unutar 16 metara, znači broj ulazaka u kazneni prostor, koliko se podiga očekivana vrijednost tih udaraca. Na kraju krajeva i golovi, ali ok, gol nekad uđe, nekad ne uđe. Hajduk je podigao stvaranje šansi. Može li to biti više? Može. I tu opet vraćamo na očekivanja. Hajduk i Osijek odigraju 1-1. U podjednakoj utakmici gdje se ni jedni ni drugi nisu isticali, Osijek ima 3 igrača u momčadi tjedna i igrača tjedna, Hajduk jednog. Očekuješ više? Meni je to jasno. Tu Karoglan se ne može oprati. Od Karoglana se očekuje da Hajduk čak i protiv tih top suparnika odigra dobro. Ali sad je to tolika katastrofa, ja se stvarno ne slažem. A gledaj, mislim, ne treba zanemariti ni ove zadnje utakmice. Znam, kužim šta hoćeš reći, ono, ako gledaš nekakav
veći uzorak, broj tih napadačkih akcija se podigao, kvalitetnije je nego što je bilo pod Lekom, ali opet Leku su koštala, ok, uz prijašnje loše rezultate, dva poraza, Rijeka, Osijek. Jer to su utakmice u kojima Hajduk mora uzimati neke bodove, neke pobjede, jer to su ti izravni susreti sa konkurentima. Ja se slažem da nema nikakvih razgovora o otkazima i to su apsolutne gluposti, i prije što se ti javio, stvari, moja glavna teza bi bila ista ta vezana za raspored. Jer ti sada imaš, ne znam, evo, o Dinku Jeličiću smo pričali. Dinko sada je u vrlo teškoj situaciji, jer ti si imao niz loših rezultata protiv loših ekipa i onda ti raspored dovodi Dinamo, pa sad moraš protiv Rijeke i ono, moraš svaditi protiv tih najvećih. Jednostavno, takav je ždrijeb bio rasporeda gdje ti ideš za redom protiv najboljih ekipa, i ako te zahvati taj raspored da si ušao u njega sa lošim rezultatima, tebi kao treneru u manjim ekipama će visiti mjesto. Ali, ono... A pogotovo i dug. Da, kažem. Zbog toga, apsolutno slažem se da nema nikakvog razloga pričati otkazu, ali opet ne može se ni poreći da su ove utakmice mogle biti bolje vođene, da nije bilo ono, ni najboljih reakcija što se tiče izmjena i tih promjena i šta su te promjene donijele samom Hajduku tijekom utakmica, ali daleko, daleko, daleko je to od priče o smjeni trenera, barem što se mene tiče.